Zbog svakodnevne izloženosti agresivnim vanjskim utjecajima, koža pelenske regije zahtjeva posebnu pažnju. Iako dječja koža ima jednak broj slojeva kao i koža odraslih, oni su značajno tanji pa je i koža propusnija. Najvažnije je redovito mijenjati pelene, te nakon čišćenja dobro posušiti guzu i prepone i namazati ih kvalitetnom i dermatološki testiranom kremom za djecu. To je najbolji način da se spriječi upala i zaštiti nježna i osjetljiva dječja koža.